Ako ste ikada čuli za Šimuna, vjerojatno se pitate što se dogodilo s njim. Na kraju ću ti pokazati što su vlasti opravdavale kao uzrok njegove smrti i zašto mnogi smatraju da to nije cijela istina. Ja sam vaš voditelj kroz svijet True Crime priča. Šimun je bio mladi čovjek koji je živio u malom selu na rubu grada. Bio je poznat po svojoj dobroti i altruizmu, i mnogi su ga smatrali prijateljkom koji bi uvijek bio spreman pomoći. Ali jednog dana, Šimun je nestao. Njegova obitelj je prvo mislila da je otišao na neko putovanje, ili da je jednostavno htio pobjeći od svojih problema, ali kako su dani prolazili, postalo im je jasno da nešto nije u redu. Prva činjenica koja nas navodi na sumnju je bila tajanstvena poruka koju je Šimun poslao svom najboljem prijatelju. U toj poruci, Šimun je spomenuo da se nešto dogodilo i da mora otići. To je bio posljednji znak života Šimuna koji je ikada primio njegov prijatelj. Druga činjenica je bila tajna istraga koju su vlasti sproveli neposredno nakon Šimunovog nestanka. Istraga je bila brza i tajna, a rezultati su bili nepotpuni i nejasni. Vlasti su tvrdile da su pronašli tijelo Šimuna u obližnjoj šumi, ali nije bilo nikakvih dokaza koji bi potvrdili tu tvrdnju. Treća činjenica je bila izjava svjedoka koji su vidjeli Šimuna kako ulazi u automobil nepoznate osobe. Svjedoci su rekli da su vidjeli kako je Šimun izgledao uplašen i da je pokušao pobjeći, ali da ga je vlasnik automobila uhvatio i odveo. Sve ove činjenice nas navode na zaključak da Šimunova smrt nije bila slučajna, već da je bila rezultat nekog zločina. Ali kako su vlasti uspjele sakriti istinu o Šimunovoj smrti? Na kraju ću ti pokazati što su vlasti opravdavale kao uzrok njegove smrti i zašto mnogi smatraju da to nije cijela istina. Na kraju ću ti pokazati koji dokazi ukazuju na to da je Šimunova smrt bila zločin. Istraga Šimunove smrti je jedna od najzanimljivijih i najtajnijih istraga u novije vrijeme. Vlasti su tvrdile da su pronašli tijelo Šimuna u obližnjoj šumi, ali nije bilo nikakvih dokaza koji bi potvrdili tu tvrdnju. Kako su vlasti uspjele sakriti istinu o Šimunovoj smrti? Kada bi se pogledali rezultati istrage, možemo zaključiti da je Šimunova smrt bila rezultat nekog zločina. Na kraju ću ti pokazati koji dokazi ukazuju na to da je Šimunova smrt bila zločin. U svakom slučaju, Šimunova smrt je ostala tajna koja nikada nije potpuno rasvjetljena. Iako su vlasti tvrdile da su pronašli tijelo Šimuna u obližnjoj šumi, nije bilo nikakvih dokaza koji bi potvrdili tu tvrdnju. Istraga Šimunove smrti je jedna od najzanimljivijih i najtajnijih istraga u novije vrijeme. Na kraju ću ti pokazati koji dokazi ukazuju na to da je Šimunova smrt bila zločin i što su vlasti opravdavale kao uzrok njegove smrti. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.